Lijep pozdrav svima, dobar dan i dobrodošli na pres konferenciju građanskog nogometnog kluba Dinamo. Evo, prije nego započnemo, još jedan put u ime kluba bi se zahvalio gospodinu Čačiću na svoj suradnji i rezultatu koji je imao sa našom momčadi. A sada bi poželio dobrodošlicu nekadašnjem junioru Dinama, kasnije kapetanu, jednom od najtrofejnijih igrača Dinama, gospodinu Igoru Bišćanu. Mislim da ne moram duljiti sa predstavljanjem, nego ću trenera zamoliti za jednu uvodnu riječ i onda komentar o sutrašnjoj utakmici. Pa, još jednom lijep pozdrav svima. Šta reći, za početak, sretan sam da sam, naravno da sam opet ovdje, jako sam uzbuđen u isto vrijeme. Dobro se zna šta Dinamo znači za naš nogomet, koju težinu nosi. Ja sam, naravno, povezan s njim od praktički otkad znam za sebe. Biti igrač Dinama je velika čast i uvijek si ponosan kad obučiš taj plavi dres, ali ova uloga, ja bih rekao, da nosi još jednu ekstra novu i veću i višu odgovornost. Biti trener Dinama je zaista poseban drugačiji osjećaj za sve nas koji ga volimo od malena. I kažem, velika čast, ali isto vrijeme je isto jako velika odgovornost. Ja to tako doživljavam, ali vjerujem u sebe, vjerujem u svoj stožer, vjerujem u momčad, vjerujem u klub, da ćemo svi skupa biti uspješni, što je jako važno, a zna se šta u Dinamu znači biti uspješan, pobjeđivati utakmice i osvajati trofeje. Hvala treneru, ako može kratka najava sutrašnje utakmice. Pa, čeka nas sigurno jedna jako zahtjevna utakmica protiv jednog nezgodnog protivnika koja dolazi u ne baš idealno vrijeme za momčad. Momčad nije u idealnoj, ja bih rekao, stanju. Posljednji rezultati nisu, naravno, oni koji smo očekivali, ali to je tako. Možda je to jednostavno period koji treba proći. Nadam se da će možda već od ove utakmice krenuti jedan pozitivniji trend. Ja sam evo došao praktički danas. Danas ćemo odraditi prvi trening. Teško je govoriti o nekim ozbiljnim promjenama, ali nadam se da će to prouzročiti nekakvu pozitivnu reakciju i mislim da bi to moglo donijeti samo to, možda neke pomake donijeti. Naravno i u ovom jednom treningu i kroz par razgovora ćemo probati se što bolje pripremiti za tu utakmicu, jer će stvarno biti potrebno. Lokomotiva je jedna jako momčad puna energije, puna mladih igrača, želje dokazivanja i te utakmice su, koje god Lokomotiva igra, dosta zanimljive, pune prilika i pune zbivanja, i tako da moramo biti spremni na to, ali kažem, mi znamo koliko smo dobri kad smo na svom nivou. Bez obzira na situaciju, mislim da smo u stanju odigrati jednu čvrstu utakmicu, izvući maksimum iz sebe, a ako izvućemo maksimum iz sebe, onda ćemo biti dobri i onda ćemo napraviti dobar rezultat. Hvala treneru. Možemo krenuti s vašim pitanjima. Ima vas dosta, pa vas molim, samo kolega je tu sa mikrofonom, slobodno se možete davati. Bog Igore i sretan dolazak u Dinamo. Pitanje, koliko ti je bilo teško odreći mlade reprezentacije s kojom si napravio uspjeh i klasirao se na Europsko prvenstvo? Pa je, teško je, ali to su, dođu takve odluke u životu i jednostavno moraš se odlučiti. Ja bih rekao da sam bio u situaciji kad sam nisam mogao donesti krivu odluku, ali tako je, mislim da ipak zov Dinama je nešto što jako se teško može odbiti, pogotovo nama koji imamo posebno mjesto za njega u svom srcu. Tako da, eto, nije bilo jednostavno, ali u isto vrijeme, kažem, prevagnulo je to da je ovo ipak nešto veće i bitnije, i zato je to tako. U isto vrijeme bi se morao zahvaliti, zaista bi se morao zahvaliti, imam želju se zahvaliti Hrvatskom nogometnom savezu, na čelu naravno s predsjednikom Kustićem. Proveo sam stvarno jako lijep period tamo. Poklopilo se da smo bili jako uspješni svi skupa i zaista ću tih 3,5-4 godine koje sam proveo tamo pamtiti i imati u lijepom sjećanju do kraja svoje karijere. Ali
krećemo u novu avanturu, krećemo u novo poglavlje i vjerujem da će to tako uspješno biti i ovdje. Dobar dan, Igore. Dobrodošli nazad u Dinamo. Jel možete malo reći kako vidite ovu situaciju u klubu? Što s jedne strane, na neki način nazovemo to političku, to su promjene koje nisu bile jako dugo u Dinamu, od smjene u nadzornom odboru, u upravi, puno se pisalo, bile su velike turbulencije u klubu i naravno da se mora to onda ticati i vas kao trenera. A s druge strane, jel možete malo prokomentirati igrački kadar? Otišlo je nekoliko bitnih igrača poput Ademija, nedavno Oršića i tako dalje. Kako ste zadovoljni sa momcima s kojima ćete nastaviti sad suradnju? Pa što se tiče ovog prvog dijela pitanja, mislim da nema smisla da to komentiram. Uostalom, ova preskonferencija je zakazana zbog utakmice, sutrašnje utakmice, to je najvažnija stvar. A što se tiče drugog dijela pitanja vezano za kadar, neke stvari su se desile prije mog dolaska i to što ću ja sad komentirati ili što ja mislim o tome, mislim da neće puno promijeniti situaciju, znači nema se smisla previše opterećivati s tim. Što se tiče postojećeg kadra, da, o tom sam već malo prije rekao dovoljno i mogu ponoviti da kad smo pravi, kad smo motivirani, kad smo ozbiljni, onda smo najbolji. Ja vjerujem u ekipu, vjerujem u dečke. Bezbroj puta do sada su dokazali da su spremni i u najvećim iskušenjima biti uspješni i nadam se da će to tako biti sad. Dobar dan, Igore, i čestitke na dolasku na novom angažmanu. Svaki put kada se smjenjivao trener Dinama, vas se povezivalo sa klubom. Što je sada najviše prevagnulo? Koji je faktor da ste se sada ipak odlučili doći? Pa dobro, povezivali su mediji, to ne znači da je ikad bilo ozbiljnih razgovora u vezi toga, tako da te špekulacije, opet kažem, mislim da nema smisla komentirati. Ali moj dolazak ovdje sam već prokomentirao, jednostavno stvorili su se uvjeti koji su se stvorili i koji u tom trenutku sam jednostavno ja prepoznao da je to pravi trenutak za mene. Bez obzira na možda činjenicu da momčad prolazi kroz neke turbulentne stvari, ali naravno da je sve normalno, da je sve savršeno, ne bi ja sjedio sad ovdje ispred vas. Tako da imam veliki izazov za mene i vjerujem u sebe, vjerujem u momčad, to je prije svega u cijeli klub. Mislim da moramo svi skupa biti skupa, moramo disati zajedno i držati se skupa i onda ćemo ostvariti crtane ciljeve, a zna se koji su to. Evo, to je baš i moje pitanje. Što je uprava kluba stavila kao glavni cilj pred vas, osim da sad ne izgubite prvenstvo? Pa to je osnovna stvar. Mislim da to određuje puno toga što će se dešavati nakon toga. Znači, prvenstvo je uvijek bilo, uvijek će biti glavni cilj. Treba napraviti sve da se to i ostvari, da se osvoji prvenstvo. Ali opet ne treba gledati previše i predaleko u budućnost. Mislim da trebamo ići utakmicu po utakmicu, koliko god je to kliše, ali to je zaista tako, posebno sad u ovoj situaciji kad sam ja tek došao i treba napraviti neke konkretne pomake što je moguće prije. I onda će, naravno, utakmicom po utakmicom, kad mi okrenemo taj trend, a vjerujem da hoćemo već s ovom sad sutra, i spriječimo, ajmo reći, da taj negativan trend rezultata i nešto loših igara potraje, onda ćemo sasvim sigurno bolje izgledati, dići ćemo se samopouzdanje, lakše će taj prelazni period adaptacija njih na mene ili na moj stože i nas na njih puno brže proći i onda ćemo sasvim sigurno stvoriti uvjete da budemo dobri. Evo, pozdrav Igore, čestitam na dolasku u Dinamo. Može ovako, ko će biti sve u stručnom stožeru? Koja ste to sve imena doveli sa sobom iz U21 reprezentacije? Pa cijeli moj stožer koji me pratio u U21, to je znači Renato Pilipović i Ante Tomić kao nogometni asistenti. O njima mislim da manje više sve znate, isto bivši igrači, dečki koji su dugo vremena proveli ovdje u klubu, radili sa mnom ili neki samostalno. Osim njih, kondicijski trener Vedran Naglić, koji je također sa mnom već duže vrijeme, i trener vratara Darko Staneković. Još ćemo priključiti neke ljude u stožer,
da li ćemo zadržati neke od ovih koji su bili prije ili ćemo priključiti neke koji su nekim drugim pozicijama u klubu, to ćemo još vidjeti. Morate meni malo dati vremena da malo pohvatam konce, zaista je sve jako, jako friško, a u isto vrijeme treba pripremati utakmicu, tako da je onako, nema vremena za sve. Ali ovo što sam vam nabrojao, to su sigurni članovi, a ovo drugo ćete saznati na vrijeme. Može još jedno pitanje. Svugdje do sada ste imali uspješne rezultate od Rudeša, Olimpije, Rijeke, dva puta s mladom reprezentacijom na Euro. Ovo je Dinamo, ovo je ipak malo drugačija priča, ali ima malo treme ili nervoze kod vas prije sutrašnje utakmice? Pa sigurno da ima. Mislim, moram biti iskren i reći, ovo je ipak neki drugi nivo, ovo su neke druge okolnosti. Dinamo je daleko najveći klub na ovim prostorima i daleko najveći posao koji sam ja do sada imao prilike raditi. Tako da u svakom slučaju da postoji pozitivna nervoza i mislim da čekam da to sve skupa krene. Još uvijek nisam praktički se ni upoznao s igračima i ni ostvario bilo kakav kontakt s njim. Naravno, mnoge njih znam iz provedenog vremena u mladoj reprezentaciji i to će biti od pomoći, ali trebamo biti tek provesti kvalitetno vrijeme skupa, upoznati se i mislim da će onda sve biti puno lakše i puno bolje. Dobar dan, Igore, i moje ime, dobrodošli. Nekako je među navijačima, ovo malo od jučer do danas što smo pričali, dosta dobro je prihvaćeno to što ste došli, nakon su dosta dobro prihvaćeni ti neki novi ljudi koji su u klubu, jel bi vi rekli da je ovo neka nova era u Dinamu koja počinje, koja je nekako ona era koju su svi navijači nekako željeli svih ovih godina? Pa, mislim, neminovno je bilo da do nekih promjena mora doći, ali kao što sam rekao malo prije, ne bi previše ulazio u nekakve političke stvari, u nekakve stvari koje se dešavale ili koje su u nekoj tranzicijskoj fazi. Vrijeme će pokazati. Drago mi je da smo pozitivno prihvaćeni i pa čak i te promjene, ja ću konkretno pričati o sebi i o svojem stožeru. To sigurno puno znači, ta početna podrška je jako bitna jer situacija nije jednostavna i to je naravno nešto što veseli. Ali s druge strane, mislim, moramo biti realni, znamo kako stvari funkcioniraju u nogometu, u sportu, u nogometu, a posebno kad pričamo o Dinamu, neće biti puno kredita kod nikoga, ni siguran sam ni kod vas, kod navijača je slična priča. Tako da rezultat će najbolje reći o tome kako mi radimo i naravno nakon toga ćemo i biti primljeni onako kako obično budu treneri primljeni ili će imati tretman u javnosti i među navijačima. Tako da je to vrlo jednostavno. Ja se ne zavaravam da će biti kod mene drugačije. Ako možeš jedno pitanje iz igračkog iskustva, koliko može ovakva promjena trenera dva dana prije utakmice promijeniti nešto u ekipi i zapravo na čemu ćete najviše pokušati raditi ovih 24 sata do utakmice? Šta se uopće tu može razdrmati, što se kaže? Pa ne može se previše, mislim, realno govoreći, što se same igre tiče, nekakvih novih stvari gotovo minimalno. Ok, svaki trener ima neke ideje o igračima, o sustavu, o njihovim pozicijama, o nekim alternativnim pozicijama, to treba se uzeti u obzir. Uz to teško je previše raditi i inzistirati na nekim stvarima jer nema vremena, osim toga igrali su prije dva dana. Treba sačuvati nešto svježine i za utakmicu, a i iz iskustva i igračova i trenerskom znam da se jako teško može previše informacija prenijeti na nekoga u tako malom vremenskom periodu. Jednostavno, mislim da već je, ja vam reći, prvo poluvrijeme u Šibeniku pokazalo da je momčad svača zbiljna situacija. Mislim da je to bilo dosta dobro. Na kraju ispalo kako ispalo, ali to su neke pozitivne stvari koje sam ja vidio, a to znači da je momčad odlučila reagirati, ali na kraju splet okolnosti je bio tako da to nije urodilo boljim rezultatom, ali mislim da što se tiče toga, to je dobar znak. Naravno, i nakon tog rezultata koji je negativan, ajmo reći, kola su nastavila ići prema dole,
i sad treba još veći napor uložiti da se to zaustavi. Ja vjerujem da su dečki toga svjesni i naravno uz neke sitne stvari, uz nekako novo razumijevanje, novu energiju koja neminovno dođe sa promjenom, vjerujem da smo mi to u stanju napraviti. Kako se tvoja vizija igre razlikuje od Čačića? Pa dobro, ja da budem iskren, nikad nisam nikad razgovarao s gospodinom Čačićem o njegovoj viziji igre. Naravno da sam pratio Dinamo i otprilike se tu može zaključiti ideja trenera. Mislim, znate me već dovoljno dugo da znate otprilike kakav sam ja tip trenera. Neke stvari u mojoj ekipi, u mom viđenju nogometu, o njima se ne pregovara, o njima se ne raspravlja, one moraju biti odrađene. Sve druge stvari, naravno, su pitanje talenta, individualnih sposobnosti koje moraju biti uklopljene naravno u kolektiv. Što se tiče nekakvih konkretnih stvari tipa sustava igre, načina igre, moramo znati da se nalazimo u Dinamu, moramo znati da se nalazimo u momentu u kojem se nalazimo kad nema previše vremena za nekakve hajmo reći eksperimentiranje ili probavanje stvari. Mi moramo podhitno početi postizati rezultate, jer je nalazimo se u toj fazi natjecanja kad jednostavno nema vremena i mjesta, i tome nije mjesto. I tako da moramo jednostavno, po meni, za nijansu biti još rigorozniji po pitanju nekakvih, ajmo reći, obaveznih stvari u igri, ali ne bi u detalje, to ću sve s dečkima, jer moramo početi pobjeđivati. Evo, sami ste rekli da želite napraviti ozbiljan posao ovdje u Dinamu. Hoćete li onda tražiti da se možda spusti rampa na izlazne transfere ključnih igrača poput Livakovića, Petka, Ivanušica? Pa, kažem, treba se znati tko je za šta zadužen, naravno, u ovakvom klubu. Ali opet, s druge strane, moramo biti svjesni, ne, kako ovaj klub godinama funkcionira i kako će funkcionirati, jer je to jedini način. To su igrači, stožerni igrači ove momčadi, koji imaju svoje želje, koje se trebaju respektirati, ali mislim da u ovoj poziciji, sad u ovoj situaciji, u biti nemam previše toga konkretnog za reći, jer ne znam uopće da li se u tom smjeru razmišljam, naravno ne znam ni njihove želje, ja samo znam da su oni jako bitni članovi ove ekipe i ja bih htio da što je više takvih ostane tu i da se stvara što je moguće jače momčadi. Kakvu konkurenciju vidite u Hajduku što se tiče ove sezone, recimo? Pa, mislim, najbliža je pratnja i na neki način su se vratili u utrku za naslov prvaka, što naravno nije dobro. I sigurno su dobili dodatan vjetar i novi vjetar u leđa, koji baš ne smiješ nekako najbolje konkurentu, najveću konkurentu, nije mu pametno takvu šansu pružiti, nekakvu drugu šansu, i oni će sasvim sigurno napraviti sve da iskoriste. Mi smo svjesni da imamo još uvijek osjetnu bodovnu prednost, ali ne smijemo se s tim zavarati. Bodovi su takvi kakvi jesu, ali igre i kvaliteta izvedbe je ono što donosi buduće bodove, tako da se mi moramo više koncentrirati na to, da ne bi ovaj tom Hajduku i da ne bi dali osjećaj da stvarno imaju šansu tu nešto napraviti do kraja sezone. Igore, iako to na početku sezone nije bilo tako, trenutna situacija govori da ste vi na klupi Dinama, vaša generacija Ivan Leko na klupi Hajduka. Kakvi su vaši pogledi prema tome? Dosta jedna neuobičajena situacija da baš dvojica predstavnika istaknute generacije vode najjače klubove u Hrvatskoj. Pa dobro, to je zanimljiv splet okolnosti. Sigurno da nisam previše razmišljao o tome. A da, Ivan i ja smo zaista ista generacija i
prolazili smo neke stvari skupa u karijeri, počinu u tim nekakvim početnim fazama, kad smo, ja mislim, čak i skupa bili kapetani naših momčadi kao vrlo mladi, pa sigurno da se radi o jednom fenomenalnom treneru koji je svoje ime napravio vani, koji je postizao ozbiljne rezultate u ozbiljnim klubovima i ja ga doživljavam kao jako, jako ozbiljnog konkurenta, ne, i njegov klub samim time. Imao je, naravno, i on težak početak, ali čini se da je izašao iz toga i da je uspio konsolidirati stvari. Tako da, eto, svaki dolazak takvog jednog čovjeka u hrvatski nogomet je plus. To će sigurno donijeti nekakve pomake po pitanju kvalitete, generalno. I ništa. To je sve što u biti imam za reći. Evo, jeste se možda čuli sa bivšim trenerom Andrem Čačićem, jel vam možda poželio sreću s obzirom na vašu prošlost? Pa ne, nismo se čuli, ali tu smo se sreli prije nekih pola sata i najnormalnije smo razgovarali. To što je bilo je bilo, mislim da se stvarno nema potrebe vraćati na to. Gospodin Čačić i ja smo izmijenili par rečenica, naravno u vezi situacije, u vezi njegovog mišljenja kad je momčad u pitanju, i najnormalnija konverzacija dvoje ljudi koji su, ajmo reći, radili ili u ovom trenutku rade na jednoj tako važnoj poziciji u klubu. Imam još jedno pitanje, je li uopće znate s kakvim kadrom sutra raspolažete protiv Lokomotive? Petković, Ivanušec, Boško Šutalo su duže ozlijeđeni, Bulat igra pod blokadom u Šibeniku, Drmić je izašao zbog ozljede. Je li uopće znate na kog možete računati za 24 sata? Pa manje više znam. Manje više znam, neke stvari ćemo još definitivno saznati sad za koji sat. To je manje više sve što mogu u ovom trenutku reći. Evo što je pitanje, ne gore za tebe nego za Marka. Jedno pitanje u vezi budućeg sportskog direktora. Kakve su vijesti iz uprave? Hoće se tražiti novi sportski direktor? Pojavili se neke vijesti da je izabran, da neće, hoće se da znamo i to? Pa što se tiče te vijesti, prvo možemo reći da ne znamo otkud je uopće ta vijest došla. Odnosno, vidjeli smo prilog koji je izašao u vijestima jučer na televiziji gospodina Tomasa. Ono što možemo reći da klub demantira tu vijest i ove neke portale koji su to objavili. U ovom trenutku klub niti treba, niti gleda da netko bude sportski direktor. Evo. Ako nema više pitanja, hvala svima na dolasku, treneru, hvala i sretno. Hvala. Hvala, dečki.